Sjećam se toga dan danas. Otišao sam do Venecije kako bi se maknuo od svega. U jednom trenutku počeo sam trčati s puškom u ruci. Odakle ta puška? Odakle ovo trčanje sad? Tko su ovi i zašto bježimo od njih? Zašto se kamera trese i tko ovo snima uopće? Sva sreća, tu sam imao kondicije. Imao sam i dioptriju, dalje imam. Teže je trčati s dioptrijem po Veneciji. S glazbom je lakše. Nisam ih mogao prepoznati, ali lovili su me s razlogom, to znam. Znali su što će se dogoditi ako im pobjegnem i nisu to smjeli dopustiti. Nisu mi smjeli dopustiti da napravim još jedan loš video.